58. ljeto, kako jednakim žarom i jednakim intenzitetom obilježavamo Kočića od prvog dana, ali to je počelo. Kočić je utkan u dušu Srbina, u dušu Krajišnika i čovjek koji je prepoznao i identitet našeg naroda, mislim da jednako danas je aktualan kao i prvog dana i svakog narodnog dana i budućnosti. Kočić uvijek se vremen, se prisutan i uvijek naš. Ponosno mogu reći da je ovo 58. godina, 58. ljeto, 58. zima i mnogo godina i mnogo dana kako Kočića slavimo kako u školama, kako u Banskim dvorima, ali ono što je važno, Kočićeve dane koji ne smiju da budu elitistični, koji ne smiju da pripade samo nekom pojedinačno ili da budu za uski krug ljudi, danas njegovu akademiju više nego ikada obilježavamo tamo gdje je on u srcu Manjače, na platonu Manjače, na Zmijanju. Ono što je važno reći da smo ove godine uspjeli da Kočića vratimo gdje on pripada, a to je svakako manastir Domionica, jedan njegov duhovni svetionik, ne samo njegov, nego vijekovima srpskog naroda ovdje na teritoriji Banja Luke u šire vode. Mu smo izgradili njegovu statu, visi, postavili i ostavili njegove poruke koje nas uvijek opominje. Suština Kočića nije samo da znamo datum njegovog rođenja ili datum njegove smrti i da znamo samo što je on napisao. Suština Kočića jeste ako nas jednako opominje, ako nas jednako zove na slobodu, ako nas jednako hrabri na slobodu, istinu i otačeno da se borimo, i ako nas jednako nadahnjuje da danas savladamo sve ove izazove. Ja u tome vidim snagu Kočića. Ne samo da dođemo da ovdje podružimo vijence i kažemo, znate, obilježili smo 58. Kočićev zbor i njegovu manifestaciju, to ako kažemo da nas je on i danas probudio i danas otrijeznio i danas opomenuo i danas motivisao da se jednakom strašću ljubimo našu otadžbinu, ljubimo slobodu koja je neprikosnovena za srpski narod i njegovu identitet. Iako nas je pozvao da budemo branioci istine, koja je uvijek samo jedna, iako nekada volimo da tumačimo na više načina. Tako da čestitam danas svim dobitnicima. Radujem se danas večernoj akademiji, radujem se narednim danima, obilježavanju Kočića uz, naravno, kretanje Zmijanskog veza, u svu tradicionalnu manifestaciju koju smo, naravno, malo i nadogradili uz tri dana slobode, istine i otadžbine, upravo kako je izborio da te tri stvari najviše u životu ljubim. Tako da, evo danas ovdje iz njegovog parka krećemo putem Banskog dvora, imamo svečanu akademiju i nekoliko narednih dana gore na platou će biti Manjače, mnogo važnih događaja manifestacija. I radujem se što je veliki broj ljudi koji se interesuje, odaziva i koji će svakako od svih velikih visokih zvanica na narod, naši građane narod, prisustvovati 58. obilježavanju Kočićevog dana. Približavamo se 6. deceniji, što je jedan od najvećih jubileja određenih manifestacija koja je na svetu, razvoj, obilježava. Neka nam živi Kočić, neka živi njegove vrijednosti, koji su možda danas aktuelniji nego juče, a sutra definitivno će biti aktuelniji. Zadovoljstvo mi je da ispred Vlade Republike Srpske i Ministarstva prosvjete i kulture mogu da otvorim 58. Kočićev zbor koji će trajati narednih dana u Republici Srpskoj i u gradu Banja Luka, koja je Banja Luci, koja je organizator ove manifestacije. Mogu samo da kažem da djelo i lik Petra Kočića je sastavni dio obrazovnog sistema Republike Srpske, ali i sistema umjetnosti, i naše je da čuvamo i njegujemo lik i djelo Petra Kočića. Na pjesnicima i književnicima je da se oni kroz svoje izražavanje približe njegovo djelo, i ne samo kao književnika i pjesnika, već i satiričara, već i kao narodnog tribuna, borca za pravdu, slobodu, za otadžbinu, za slobodu misli, i na taj način da šaljemo poruku narodu koji živi u Republici Srpskoj da treba da slijedi ono što je utkao u svoje djelo i svojim životom Petar Kočić. Čuvamo našu otadžbinu baš kao što je to i Petar Kočić radio. Baš neku poruku za prijatelje. Pa eto, poruka je da treba da čuvamo svoju otadžbinu i da uživamo u ljepotama naše Republike. Koliko mladih?
razgovaramo i svima treba bude do znanja da se čuvamo nasilje na internetu i da budemo svjesni što kačemo na društvene mreže i da budemo svjesni što.